19. stoljeću vrlo popularan način prikazivanja političkih prilika je bila karikatura. Crtež koji na šaljiv način prikazuje stvarne osobe ili prilike, često koristeći simbole ili preuveličavajući osobine. U to vrijeme karikaturisti su često najmoćnije svjetske države, takozvane velike sile, prikazivali kao životinje. Poslužit ćemo se njihovom idejom da prikažemo prilike i događaje uoči početka Prvog svjetskog rata. Dame i gospodo, danas samo za vas, pred budnim očima cjelokupne svjetske javnosti, povijest kraja 19. i početka 20. stoljeća vam prikazuje borbu za prestižan naslov Najmoćnija svjetska sila. U političkoj areni nakon desetljetnih priprema za vas se bore. Trenutačni nositelj naslova Ujedinjeno kraljevstvo. Najveća kolonijalna sila na svijetu sa povoljnim otočnim položajem i razvijenom mornaricom, koja je usto koljevka industrijske revolucije. 19. stoljeće je započela velikom revolucijom u kojoj je glave izgubilo 40.000 ljudi. Pod Napoleonom, nositelj naslova najmoćnije svjetske sile, a na kraju stoljeća kao druga kolonijalna sila, ozbiljno konkurira za ponovno osvajanje naslova, predstavljamo Francusku! Nova sila koja se ujedinila 1871. predvođena dinastijom Hohenzollern izgradila snažnu vojsku i želi preraspodjelu kolonija. Pozdravite Njemačku! Još jedan novi izazivač, država koja se ujedinila 1861. te teži obnovi moći koju je imala u vrijeme Rimskog carstva, tu je Italija! Predvođena moćnim Habsburgovcima, premda ima problema sa brojnim nezadovoljnim narodima, i dalje nije spremna odustati od borbe za naslov najmoćnije svjetske sile. Pozdravite Austro-Ugarsku! Teritorijalno najveća sila na granici Europe i Azije, predvođena dinastijom Romanov, poteže i na istok i na zapad. Pokušava osvojiti naslov najmoćnije svjetske sile na račun svojih potlačenih i obespravljenih stanovnika. Predstavljamo Rusko carstvo! Još jedna nova sila koja je nakon pobjede protiv Španjolske proširila teritorij na otoke u Atlantskom oceanu, čeka priliku za uključivanje u borbu za naslov najmoćnije svjetske sile. Pozdravite Sjedinjene Američke Države! Nakon niza gospodarskih i političkih reformi, u borbu za naslov najmoćnije svjetske sile kao predstavnik Dalekog istoka uključuje se i Japan! Najprije za zagrijavanje pogledajte borbe malih balkanskih naroda koje nemaju šansu osvojiti naslov najmoćnija svjetska sila, ali mogu poboljšati svoj položaj. Jeste li spremni? Srbija i Crna Gora počinju rat protiv Osmanskog carstva. Uključuje se Rusija kao zaštitnik pravoslavnih kršćana.
Naravno, u tome vide i svoju priliku za pristup Sredozemnom moru kroz Bospor i Dardanele. Posljedica ove borbe, nakon kongresa u Berlinu, održanog 1878. na kojem su se sastali predstavnici velikih sila te Osmanskog carstva, nastaju nove države – Srbija, Crna Gora, Rumunjska i Bugarska. Prvi Balkanski rat 1912. i 1913. Bugarska, Srbija, Crna Gora i Grčka bore se protiv Osmanskog carstva. Posredovanjem velikih sila rat završava primirjem, a stvorena je nova evropska država Albanija. Drugi Balkanski rat 1913. Bugarska protiv Srbije i Grčke, kojima se ubrzo priključuje Crna Gora, Rumunjska, pa čak i Osmansko carstvo. Bugarska poražena, a Balkanski poluotok nazvan Bure Baruta. Dame i gospodo, samo za vas saznajemo da velike sile u svojoj borbi za naslov taktiziraju. Znaju da ne mogu pobijediti sve konkurente odjednom, pa sklapaju saveze. 1873. Njemačka, Austro-Ugarska i Rusija sklapaju savez. Nakon nekoliko godina Rusija zbog neslaganja s Austro-Ugarskom oko podjele Osmanskog carstva izlazi iz saveza, ali priključuje se Italija, koja također želi preraspodjelu kolonija. Tako je stvoren trojni savez. Francuska i Velika Britanija žele zadržati sve svoje kolonije, pa 1904. sklapaju srdačni sporazum. 1907. priključuje im se i Rusija, te nastaje Antanta. I sada, konačno, slijede mečevi za naslov najmoćnija svjetska sila. Jeste li spremni? Japan i Rusija ratuju 1904. i 1905. Sukobili su se zbog prevlasti na području Dalekog istoka. Rusija je doživjela težak poraz, što je u zemlji izazvalo žestoku revoluciju protiv carske vlasti, koja je ugušena tek 1907. godine. Francuska i Njemačka su se dva put sukobile oko prevlasti u Maroku na obali Sjeverne Afrike. Borbe su na kraju završile sporazumom. 1908. Austro-Ugarska je službeno pripojila, odnosno anektirala Bosnu i Hercegovinu, koju je okupirala 30 godina ranije. Ostale sile nisu zadovoljne, no glavni izazivač Rusija još je preiscrpljena od borbe protiv Japana. Slijedi veliko finale, prvi svjetski rat! Pratite samo na našem kanalu.